prije svega u ovim trenucima i u svoje ime i u ime stranke koju vodim izražavam solidarnost sa ukrajinskim narodom i Ukrajinom. Ukrajina je danas izložena u ruskoj agresiji. Agresiji koju treba najoštrije osuditi. Mi iz Hrvatske koji smo svjedočili ratu na svojem teritoriju najbolje znamo koliko je u ovakvom trenutku teško Ukrajinkama i Ukrajincima i zato naša srca moraju biti s njima. Ali ne samo naša srca. Hrvatska se u ovom trenutku mora pripremiti s jedne strane na mogući prijem izbjeglica iz te zemlje, a s druge strane mora osigurati humanitarnu pomoć koja će, bojim se, biti potrebna. Također, Hrvatska mora djelovati u suglasnosti i u suradnji sa našim partnerima, u NATO-u i s našim partnerima u Europskoj uniji. Također, vjerujem da je ovo trenutak u kojem se treba sastati i Vijeće za nacionalnu sigurnost kako bi se procijenila sigurnosna posljedica ovoga za Hrvatsku zbog okruženja u kojem živimo, ali isto tako pozivam predsjednika Vlade Republike Hrvatske da nakon povratka iz Brisela sa sjednice Europskog vijeća prvo pozove parlamentarne stranke, a onda nakon toga obavijesti i Hrvatski sabor o onome što je Europska unija dogovorila, ali isto tako i o posljedicama koje će ovaj rat imati za Hrvatsku. Ekonomskima i svima drugima, jer se za te posljedice moramo početi pripremati već danas. Hvala, izvolite. No što se dalje, što mislite može očekivati, neka dana eskalacija? Nažalost, to je pitanje na koje vam u ovom trenutku ne može odgovoriti gotovo nitko. Osim onoga koji je pokrenuo ovaj suludi rat. Zato se moramo pripremati, zato moramo djelovati u suradnji sa našim partnerima iz Europske unije i NATO-a kako bi zajedno osigurali sigurnost za naše sugrađanke i sugrađane. Recite sad predsjednika. Očekujem reakciju predsjednika Republike i uvjeren sam da ta reakcija neće biti različita od svih drugih koje dolaze iz Europske unije i NATO-a, zato što mi u Hrvatskoj, i ponovit ću još jednom, jako dobro znamo što znači rat i jako dobro znamo što znači agresija, jako dobro znamo što znači posezanje za našim teritorijem i, nažalost, jako dobro znamo kakve je to žrtve izazvalo. I upravo zbog toga još jednom solidarnost sa Ukrajinom, solidarnost sa ukrajinskim narodom i osuda ove agresije koja se danas događa. Što sam rekao, očekujemo da predsjednika Vlade Republike Hrvatske da nakon povratka iz Brisela obavijesti prije svega parlamentarne stranke, nakon toga Hrvatski sabor o svemu što se događa, o daljnjim koracima i o učincima koji će biti za Hrvatsku. Jučer smo već mogli čuti, ne najave, to su ozbiljne prijetnje da će cijene energenata dramatično porasti. Zbog toga moramo već danas početi razmišljati i razgovarati o tome kako da ublažimo udar svega toga na Republiku Hrvatsku, njene građanke i građane. Mi imamo već nekoliko udara, spomenuli ste samo neke krize, ovo je nova. Sa tom se krizom treba početi nositi već sada. I zato je potrebno brzo djelovati. Kao što sam rekao, Vijeće za nacionalnu sigurnost, obavještavanje parlamentarnih stranaka, obavještavanje sabora, o tome što se radi na razini Europske unije i naših partnera u NATO-u i nakon toga hitna priprema paketa mjera koje će Hrvatska donijeti kako bi se osigurala stabilnost u uvjetima koji su, nažalost, pred nama.